Evo, dobar dan svima. Prije svega vam veliko hvala što ste se okupili u ovako velikom broju na temu koja se možda na prvu čini da je lokalna tema, ali zapravo se radi o vrlo ozbiljnoj nacionalnoj temi, a to je ono što smo i stavili u naslov, da su zapravo šibenske gradske vlasti od Kaprija, koji je uvijek bio i slovio kao oaza mira našega Jadrana, postao zapravo otok nemira. MOST se ne bavi sa salonskom politikom i ovo je zapravo nastavak činjenice da smo bili prvi koji smo problematizirali problem Kaprija koji se dogodio i događa u Hrvatskom saboru, i ovo je nastavak, dakle mi smo to i pratili i govorili i upozoravali, jer nam se uvijek događa da na tim zaboravljenim i ostavljenim dijelovima Hrvatske, kao što je recimo dijelovi 7. izborne jedinice, Gorski kotar, zaleđe Zadra i tako dalje, pa evo sada i otoci, da se zapravo događaju određene anomalije koje su vrlo opasne, pogotovo ako se presele, odnosno ako se preliju na drugi ostatak Hrvatske. Zašto je problem Kaprija nacionalni problem? Iz razloga što mi u MOST-u shvaćamo da je jedan otočanin, odnosno otok, ali prije svega otočanin, da je to zapravo problem nacionalne sigurnosti Republike Hrvatske. Jer ako ćemo ovako se nastaviti ponašati, dakle, prema našim otočanima, gdje je sad Kaprije najbolji primjer, dakle, mi ćemo sa takvom negativnom demografskom politikom i odnosom, dakle, raseliti ljude od tamo i napraviti navigacijske punktove za jahte i brodove, a zapravo uništiti zapravo lokalno stanovništvo koje je tamo rođeno i koje je tamo već 500 godina, s obzirom da je to bila poznata povijesna činjenica da su određene plemičke šibenske obitelji pametno naseljavale Kaprije i kapilarno ga širile od staroga gata. Što se tiče samog Kaprija, dakle, ono što je problem jest da, nažalost, dakle, Kaprije je uvijek shvaćao Šibenik da mu je mater i čača, a sad još mora dokazivati da je šibensko dite. Evo, prilike, to se događa tamo, gdje se izgradio, dakle, novo pristanište koje je bilo suprotno volji ljudi tamo, iako je mjesni odbor poslao potvrdu, ali mjesni odbor, odnosno osoba koja je to potpisala, ne predstavlja zapravo volju građana, što su pokazali brojni prosvjedi, brojne inicijative, brojni potpisi ljudi, dakle, koji su iskazivali nezadovoljstvo da se napravi grad na otvorenijem dijelu otoka, koji je prije svega otvorenije vjetrovima kao što su poznate i Garbinada i Levičada i Maestral i Tramontana i tako dalje, gdje će biti otežani sada pristup novim brodovima. I zapravo, kad pogledate, nijedan od ciljeva koji su se obećavali tamo ljudima na Kapriju da će se dogoditi sa novim gatom nije ispunjen. Prije svega, dakle, imamo, dakle, bili su obećavani novi trajekti koji će tamo pristajati. Lokalno stanovništvo ove trajekte koji sad pristaju nazivaju šlape, jer na velikim vjetrovima, pod velikim udarima vjetrova, dakle, ti sada momentalni trajekti Jadrolinije i općenito ne mogu ni pristati. I bit će zanimljivo gledati na koji način će ti trajekti pristajati, s obzirom da je gat napravljen za brodove protiv, kao što je recimo Hannibal Lucić, odnosno Lucić onaj brod. Dakle, to su takvi gatovi napravljeni za takve velike brodice. I s obzirom da taj dio nije ispunjen, dakle, taj cilj nije napravljen. Drugo, dakle, bio sam i razgovaram sa mještanima Kaprija, dakle, to je starije stanovništvo koje sada mora hodati do kilometar i pol od svojih kuća do novoga broda, kako bi rano jutarnjim brodom otišli, dakle, i kupili lijekove i osnovne stvari, dakle, u Šibeniku, i dakle, da bi uopće mogli se naviknuti na novi način života, da će biti veliki upit kako će oni to raditi po kiši, po buri, po teškom nevremenu, kada će se morati, dakle, seliti na drugi gat koji jednostavno im je totalna promjena komunalna koja se nikada nije dogodila na Kapriju. Postavlja se pitanje kako je to uopće bilo moguće, a da mještani kao takvi nisu bili upitani. Nadalje, dakle, problem ceste. To je ogroman problem gdje grad Šibenik očito da ne prepoznaju. Znači, niti gradonačelnik Burić, niti Mileta, niti Galić ne prepoznaju u zakonu u obveznim odnosima nešto što se zove činidbena garancija. A to je kad ti kao dio projekta se obvežeš pismeno da ćeš odraditi svoj dio projekta, odnosno da ćeš napraviti pristupnu cestu kojom ćeš omogućiti onda, dakle, ljudima, prije svega starijima, sa tim električnim automobilima, ali šta će već biti rješenje, da dođu do broda, ili s druge strane da se
dakle, kamionima koji prolaze tamo od Gata do centra Kaprija, da im je omogućen prolaz, jer ovako su se doveli u situaciju da će možda biti potencijalni ubojice ljudi tamo. Pogotovo ako neko strada na tim cestama, a jako malo je prijeko potrebno, ili jako tanak onaj asfalt koji ide od Gata skroz do centra grada i najtanji dio, dakle 2,5 metra, dakle tamo sljedeći, dakle brod koji će, odnosno kamion koji će prolaziti, pitanje je kako će proći, može neko tamo stvarno stradati. I zna se da loše napravljene prometnice, odnosno loše isplanirane prometnice mogu biti, dakle, smrtna opasnost, što smo vidjeli da je veliki problem. Prvo pitanje koje ćemo postaviti, dakle, napravljeno jest kompromisno rješenje, jer kad pogledate iz perspektive Kaprija, šta su mogli ljudi napraviti? Nakon 30 dana ukazivanja, ne samo to 30 dana, to traje sad već godinama ukazivanja da taj projekt nema apsolutno nikakvog smisla, jer je oduzeta, odnosno totalno devastirana sad žila kucavica, sad njima mijenjate životne navike koje su već stoljećima prisutne. Da se napravi jedna pismena garancija od strane i ministarstva i grada Šibenika i svih, da će napraviti tu pristupnu cestu i da se točno izrazi rok, dakle, kojim će ta pristupna cesta biti napravljena. Jer izrazio se pozitivno ministar pomorstva i veza, rekao da će cesta biti napravljena. Župan je rekao da novaca ima, dakle, grad je iskazao volju da će oni to zapravo stvarno napraviti. Na tome ne vidimo sad nikakvih problema da se to stvarno napravi, a s druge strane tražimo pismenu garanciju, dakle, da će to biti napravljeno i da se postavi rok u kojem će to biti napravljeno, tako da ljudi mogu si početi planirati svoje živote. Drugo, postavlja se pitanje gradskim vlastima u Šibeniku, u čemu je problem da se zamijeni predsjednik mjesnog odbora, ako sad već, evo, dajem vam sada ekskluzivu ako ne znate, dakle, mještani su potpisali, dakle, potpisne liste u kojem žele da se smijeni predsjednik mjesnog odbora, s obzirom da nigdje u Hrvatskoj nismo vidjeli primjer da osobno predsjednik mjesnog odbora dolazi sa traktorom i ulazi u demokratske procese javnog izražavanja, odnosno izravne demokracije ljudi tamo na otoku koji su izražavali nezadovoljstvo. Plenković kada je to radio, kada je slao interventnu policiju na žene tamo koje su bile iz sudskog administrativnog sustava, je radio to indirektno. Ovdje imamo primjer direktnog miješanja u demokraciju ljudi i da se ljudi izraze po pitanju koje ih tiče. Dakle, definitivno je top i da neka nam odgovore zbog čega ga se ne smijeni. On može ostati i unutar njegove stranke, dakle, nije ni to problem. Dakle, mještani mogu i preko toga proći, ako ništa drugo do lokalnih izbora, ali ovo je definitivno pokazatelj, dakle, da je predsjednik mjesnog odbora protivan, odnosno protivi se, dakle, politikama koje imaju mještani prema tome. I zadnja stvar, dakle, tu je vidljivo zapravo, vidljiva je strategija u kojem to smjeru ide. A to su zapravo bove i vezovi, odnosno sidrišta. Dakle, ovo se sve radilo zapravo s ciljem da se povećaju bove i sidrišta, što su zapravo najveći prihodi, jer vi kad pomaknete trajektnu liniju i dakle, putnički prijevoz na drugi Gat, otvarate veći prostor za sidrišta i bove i sada već, ne znam da li to znate, ali sada već imate veći broj bova i sidrišta koji se po metru kvadratnom, odnosno metru tamo toga, te bove plaćaju po 30 eura po metru, minimalno. Računajte da je to 6 bova više, računajte da je to već situacija 20 godina od zadnje studije koja je bila 2007. godine, gdje je država napravila studiju i rekla da je za takvu jednu zatvorenu, ograničenu uvalu koja je, kao što je Kapri, dakle da je 18 bova, odnosno sidrišta, da je optimalno. Prema tome, s time se želi napraviti, dakle, jedno jahtno pristanište, odnosno povećati se broj bova i sidrišta, čime bi se zapravo punili prihodi. U tom smislu može rješenje biti ako se ponovno napravi ucjena ljudima sa smećem. Ne daj Bože više nikada toga da ljudi mjesec i nešto dana se boje da im se dogodi sa ucjenom političkom slučaj Napulja. Slobodno se može uputiti prema županijskoj lučkoj upravi, s obzirom da ona je ta koja skuplja prihode, i vidjeti kako bi se oni osjećali da recimo oni imaju, dakle, tako smeće u svome džardini, u svome vrtu. Prema tome, to su pitanja ljudi iz Kaprija koji žele da im se odgovore, ali prije svega da se, kad se već došlo do kompromisnog rješenja,
da se ono ispuni, jer nije to sad više pitanje dakle novaca, to je pitanje sada i sigurnosti, a i pitanje zapravo vizije i strategije hrvatske vlade, šta je to što mi želimo sa našim otocima. Ako se ovo prelije sa Kaprijana na ostale otoke u Hrvatskoj, mi ćemo imati zapravo negativnu, odnosno antidemografiju i iseljavanje lokalnog stanovništva kako bi se pogodovalo jahtama i ljudima koji su spremni plaćati PSV.